Priroda nas očarava i smiruje. Mnogi ljudi stoga vole boraviti u prirodi, šetati šumama i livadama, osvajati planinske vrhove, uroniti ruku u hladnu vodu rijeke. Priroda nam osigurava mnoge koristi, poput drva za ogrjev i građevni materijal, hranu za domaće životinje, izvore vode za različitu upotrebu. Istodobno, priroda pruža čovjeku i razne manje vidljive koristi. Oprašivanjem se osigurava bogatstvo plodova i usjeva. Močvarna područja pročišćavaju vodu te sprječavaju poplave, šume učvršćuju tlo te sprječavaju eroziju. No ipak, koliko god da smo neraskidivo povezani s prirodom, danas i dalje nismo upoznati s prirodnim procesima i ulogama organizama koji u njima sudjeluju. Također je slabo razvijena svijest o utjecaju ljudskih aktivnosti na prirodu te o povratnim negativnim efektima koje i sami osjećamo. Zbog toga raste potreba za povećanjem ekološke svijesti o održivom razvoju, skladnom suživotu ljudi i prirode. Upravo Interreg projekt Veze prirode prepoznaje zajedništvo ljudi i različitih staništa i vrsta na graničnom području Slovenije i Hrvatske. Tijekom projekta istraživano je nekoliko vrsta za koje postoji isti cilj. Njihovo očuvanje na ovom prostoru, a uključuju leptire, kornjaše, vodozemce i vidru. Pokrenute su aktivnosti za poboljšanje staništa ovih vrsta, kao i prijenos tih znanja ljudima koji ovdje žive. U obje zemlje organizirane su radionice za poljoprivrednike i vlasnike zemljišta, lokalno stanovništvo te učitelje. Kroz jednu takvu radionicu proveli smo učitelje i njihove učenike kroz travnjake Nacionalnog parka Risnjak. Ja sam Ivona Burić iz udruge Hila, vodim projekt sa strane Hile. Trenutno smo tu na ovim prekrasnim livadama gdje provodimo edukaciju u prirodi s djecom. Učimo djecu o važnosti travnjaka, kukcima ili našoj ciljnoj vrsti močvajnoj riđoj koju radimo u sklopu projekta Veze prirode. Najbolji način uvođenja pozitivnih promjena jest razvijanje svijesti o svijetu oko nas i to već od najmlađe dobi. A šta jedu gusjenice? Lišće. Tako je, lišće, biljke, cvjetove, cvatove, ovisno. Dakle, ne idu okolo i love, ne znam, puževe i tako, jel da? Ovo je kornjaš. Dakle, kornjaši su skupina kukaca koji u stvari imaju tvrdi oklop, odnosno tvrda krila. Evo, probajte ga taknut, ništa vam neće. Učenjem o svijetu oko sebe, djeca shvaćaju koje sve koristi imamo od prirode, te brzo postaju svjesna da sve promjene u prirodi utječu i na ljude. To je znanje koje će moći primjenjivati i kada odrastu. Djeca bi u svom radu trebala što više izlaziti van, u prirodu, promatrati je, analizirati ono što se oko njih nalazi, spoznavati je, jer jedino na taj način možemo živjeti i očuvati ono što je zapravo oko nas. Kukci, a posebice leptiri, važan su dio ekosustava. Oni su nezamjenjivi oprašivači mnogih biljnih vrsta te jedinstven izvor hrane za mnoge ptice i druge životinje. Leptiri su i odlični pokazatelji stanja okoliša te nas mogu pravovremeno upozoriti na negativne promjene u staništima, posebno travnjacima. Interreg projektom Veze prirode se upravo kroz istraživanje leptira nastoji saznati u kakvom su stanju travnjaci Nacionalnog parka Risnjak i dolina uz rijeku Sutlu u Hrvatskoj, te Radenskog polja u Sloveniji. Uz rijeku Sutlu mozaična su staništa obradivih površina, šumaraka i livada. Na njima naši istraživači prate drugu ciljnu vrstu leptira, kiseličinog vatrenog plavca. Ova vrsta nastanjuje pretežno vlažne livade na kojima rastu kiselice, biljke hraniteljice njenih gusjenica. Travnjaci, a naročito oni planinski, u današnje su vrijeme vrlo ugroženi. Jedna od glavnih prijetnji opstanku ovih i drugih leptira je zarastanje te širenje šikara i šuma. Time nepovratno nestaju staništa za mnoge biljne i životinske vrste. Jedno od rješenja je pravovremena i ispravna košnja.
U sklopu projekta Veze prirode, istraživanjem leptira procijenjena je najbolja dinamika košnje livade, a potom i provedena na livadama uz Sutlu te u Nacionalnom parku Risnjak. Prilikom košnje važno je znati da se ne pokose svi dijelovi livada istovremeno kako bi gusjenice i jajašca leptira mogli preživjeti i osigurati razvoj sljedeće generacije. Uz rijeku Sutlu te njene pritoke rastu šumarci, vrba, joha i topola koji često prirodno plave. Strma brda prekrivaju hrastove, bukove te miješane šume, bukve i jele. Iako se radi o gospodarenim šumama, zbog selektivne sječe te nedostupnih strmih padina, pojedina stabla prirodno umiru od starosti, bolesti ili nevremena. Iako njihov život završava, ona su i dalje stanište živim bićima koja se takvim stablima hrane i postepeno ih razgrađuju. Saproksilni kornjaši svojim životnim ciklusom ovise o mrtvim i umirućim stablima. Stare hrastove šume najbogatije su njima, a na ovom području nalaze se na osunčanim vrhovima brda te padinama okrenutim jugu. Zovem se Boris Lauš, radim za udrugu Hila i trenutno se nalazimo na području rijeke Sutle, gdje radimo istraživanja saproksilnih kornjaša na Interreg projektu Veze prirode. Ovdje pokušavamo saznati koje točno vrste saproksilnih kornjaša žive u šumama, a naše ciljne vrste na kojima nam je najveći naglasak su jelenak, velika hrastova strizibuba i mirišljavi samotar. U sklopu istraživanja žutih mukača, biolozi iz Slovenije i Hrvatske obilaze vodena staništa Radenskog polja i područja uz rijeku Sutlu. Evo ga. Nalazimo se na širem području rijeke Sutle gdje tražimo jednu žabu. To je vrsta žuti mukač koji ujedno i Natura 2000 vrsta ili ciljna vrsta koju istražujemo u sklopu projekta Interreg Slovenija Hrvatska veze prirode. Ulovljeni mukači se fotografiraju te se prikupljaju različiti podaci o temperaturi, veličini vodene površine i sl. Ti podaci se kasnije detaljno analiziraju. Iste metode primjenjuju i slovenski kolege na Radenskom polju. Ima usako sebek, značilen uzorec rumenih lis na trebuhu. In potem lahko tudi posamezne osebke prepoznavamo. Tako da je metoda dela potem, da jim slikamo trebuhe in primerjamo potem skozi več vzorcev fotografije in ugotavljamo, ali smo vedno iste osebke ujeli ali različne in na osnovi tega se potem lahko tudi oceni velikost populacije. Vodozemci su najugroženija skupina kralježnjaka na zemlji. Budući da njihov život ovisi i o vodi i o kopnu, drastične promjene na bilo kojem od tih staništa mogu imati značajan negativan utjecaj i na njih. Istraživanjem žutih mukača u sklopu projekta Veze prirode sakupit će se ključni podaci o njihovoj rasprostranjenosti i ekologiji na istraživanim područjima. Na taj način ćemo doprinijeti opstanku ovih zadivljujućih živih bića, ali i svih ostalih organizama koji s njima žive na ovim vodenim staništima. Ljudi oduvijek gravitiraju vodenim staništima, gradeći naselja i obrađujući polja što bliže ovim oazama života. Danas su rijeke često jedina preostala priroda u visoko kultiviranom krajoliku, skrivajući bogatstvo različitih organizama. Takva dva bisera nalazimo uz granicu Slovenije i Hrvatske, rijeke Kupu i Sutlu. Kupa izvire u obliku okruglog jezerca smještenog u Nacionalnom parku Risnjak. Bistra voda probija put gustim gorskim šumama, stvarajući sprudove i brzace preko vapnenačkih stijena. Sramežljivi izvor Sutle skriva se na Maceljskom gorju, otkuda probija svoj put pitomim brežuljcima i dolinama. Voda puna čestica sedimenta je mutna. Na dijelovima stvara brzace, a drugdje daje privid mirne rijeke.
Obje rijeke dom su zanimljivim sisavcima. Dabar je uspješan povratnik na ovo područje. Svojim oštrim zubima ruši stabla, gradi brane i pomaže u smirivanju vodotoka. Pod okriljem noći i sumraka još jedan sisavac nalazi svoj dom na ovim rijekama. Radi se o vidri, ciljnoj vrsti našeg projekta Veze prirode. Vidra je vrlo spretna i okretna vrsta sisavca prilagođena lovu u rijeci. Na jelovniku su joj najviše ribe, njen glavni plijen, no ukaže li joj se prilika, pojesće i rakove, školjke, vodozemce i druge organizme. Izbjegava ljude i uglavnom je noćna životinja. Mužjaci vidre teritorijalne su životinje. U njihovom svijetu poruke o vlasništvu pišu se na drukčiji način, ostavljajući izmet na obalama. To je našim istraživačima glavno oruđe u upoznavanju života vidre na ovim rijekama. Opa, ovo smo tražili. Ovdje imamo svježi izmet od vidre. Uzorci se pažljivo prikupljaju u male spremnike, epruvete, te će naknadno biti analizirani u laboratoriju. U okviru Interreg projekta Veze prirode, koji se provodi na rijekama Sutli i Kupi, moj zadatak je da procijenim situaciju sa vidrom na tim rijekama. To ću napraviti tako da ću skupiti izmete od vidre, iz njih ću izolirati DNA i iz te DNA ću napraviti genetske analize kako bi procijenio strukturu populacije na tim rijekama. To jest, pokušat ću procijeniti točnu brojnost vidre. Da bi se pomoglo populaciji vidre na Sutli, u okviru projekta provode se i mjere obnove staništa. Izgrađen je jedan prijelaz za vidre, te Rukavci kod Rogaške Slatine u Sloveniji, Prišlina i Kumrovca u Hrvatskoj. Kako bi se pomoglo ribljem fondu u rijeci Kupi te Kamačniku, aktivno se radilo na restauraciji dinamike vodnog režima, čišćenjem izvora od velike količine srušenih stabala. Organizmi koji žive u ovim rijekama prilagođeni su uvjetima hladnijih gorskih brzaca i osjetljivi su na najmanje promjene temperature vode i količine kisika. Izvlačenjem potopljenih stabala osigurava se prirodan protok vode iz ovih izvora. U sklopu prijenosa znanja o vrstama i prirodnim procesima na projektnim područjima kreirane su i interaktivne poučne staze na području Kamačnika te zelenjaka na rijeci Sutli. Ja sam Mija Leljak iz javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Krapinsko-zagorske županije. Naša ustanova je na projektu Veze prirode uredila istoimenu edukativnu stazu na Risvičkoj gori u zaštićenom krajobrazu Zelenjak, Cesarska i Risvička gora na kojoj se mi upravo nalazimo. Riječ je o već postojećoj geološkoj stazi na kojoj smo dotrajali stare elemente staze zamijenili sa novim suvremenima, odnosno uredili smo 10 interpretacijskih točaka sa zanimljivim informacijama o samome projektu, o ciljnim vrstama i staništima na projektu, o geološkoj prošlosti Risvičke gore te povijesti crkve, odnosno kapele Majke Božje Snježne na Risvici. Ova staza jedna je od točaka Veze prirode uz edukativnu stazu koja je uređena u kanjonu Kamačnik te Centar za prirodu Šica u Grosuplju i Sutla u Rogaškoj Slatini. Namjena Naravovarstvenog centra Sutla u Rogaškoj Slatini jest prijenos znanja o uslugama ekosustava koje nudi očuvana priroda, uključivanje lokalnog stanovništva u aktivno očuvanje prirode te usmjeravanje turističke posjećenosti s ciljem sprječavanja prekomjernog opterećenja zaštićenog područja uz Sutlu. Centar je posvećen provedbi sadržaja zaštite prirode za sudionike iz vrtića, škola, organizacija za zaštitu prirode, društava, lokalnog stanovništva te svih posrednih i neposrednih korisnika.
Danas su travnjaci ugroženi i nestaju, a s njima i leptiri koji tu žive. Rješenje koje se promovira i kroz projekt Veze prirode jest pravovremena i pravilna košnja. Šume iz kojih se nastoji izvući što veća ekonomska dobit, gube mrtva i umiruća stabla, te velik broj saproksilnih organizama ovisnih o njima. Stoga je pri gospodarenju šumama poželjno dio stabala prepustiti prirodnom procesu umiranja. Mnogi vodotoci danas su zagađeni i pretvoreni u beživotne kanale, no gospodarenje vodama polako doživljava preokret. Sve više se inzistira na pročistačima otpadnih voda te na povratku rijeka svojim prirodnim tokovima. Projekt Veze prirode nastoji promovirati upravo ovakve pozitivne mjere dobre prakse gospodarenja našim okolišem, u nadi da ćemo svi zajedno postići pozitivne promjene u budućnosti. Zato nam je upravo suradnja lokalnih zajednica od najveće važnosti.